c'è una concerto. Qua c'è città d'opera. Se intenzivnije su u suradnji sa gradom Samoborom, gradom Svetom Nedeljom i izviđačima. Danas ćemo provesti jednu akciju čišćenja divljih odlagališta otpada koja će imati više struku korist od toga što ćemo stvarno očistiti dio ove prirodne ljepote na kojoj se nalazimo, a s druge strane poslati poruku svima da se što više osvijeste o tome koliko je bitno svakim danom razmišljati o očuvanju naše zemlje, prirode i svega što nas okružuje. Pa evo, divlji deponija se nalazi diljem grada, nažalost, i diljem grada Samobora. Evo, imamo ljude koji nisu odgovorni prema prirodi i smatraju da je shodno svoj otpad koji su sami proizveli deponirati u prirodu. Mislim da se kroz iz godine u godinu smanjuje količina divljih deponija, ali uvijek imate anomalija koje ruše predrasude, onda to krene u neku lančanu reakciju, pa vidi jedan da je neko bacio, pa on kaže pa zašto ne bi ja, u biti trebamo spriječiti stvar u korijenu kako se takve stvari ne bi događale. Evo, mi ovdje u Svetoj Nedelji također planiramo i sve ove prirodne ljepote, rezervate, parkove i jezere koje imamo staviti pod video nadzor kako bi što više spriječili takve divlje deponije. Naravno, imamo i blizinu grada Zagreba koja je ponekad isto u problemu sa odlaganjem otpada, pa ljudi su, neke smo ovdje i uhvatili smo područje grada Zagreba koje su smatrali da je u redu doći ovdje i odložiti otpad. Želimo prevenirati, spriječiti, ali i na kraju krajeva i one koje treba penalizirati da se to ne događa. Kazne su male i kazne jako teško naplatiti, jer vi možete naplatiti jedno ako nekog uhvatiti upravo u tom trenutku kada se to događa. I malo je i taj zakonski okvir čudan, jer se u principu nakon divljog deponija može kazniti jedino vlasnik nekretnine koji u principu u 99% slučajeva nije ni svjesno da se na njegovoj čestici nalazi odlagalište otpada. Tako da mislim da tu treba više raditi na prevenciji i edukaciji, jer je kroz penalizaciju jako teško postići. Problematika je prisutna kao i u svakom gradu. Ono što se mi trudimo se sve što je sav otpad koji je na javnim površinama kontinuirano uklanjati. Naši komunalni redari su konstantno na terenu. Ono što je problem je otpad na privatnim površinama i tu je sad također na nama da pokušamo utjecati zapravo na mentalni sklop ljudi i da pokušavamo kontinuirano mijenjati tu svijest, jer je to jedini način. Razmišljali smo o raznim kaznama i što raditi, naravno i video nadzor i tu dolaze u obzir, ali to je izrazito velika problematika, ipak je ključ mijenjanje svijesti i na taj način da se zapravo oni ne događaju više takvi deponije. Izrazito mi je drago da smo se okupili u ovom broju i da se toliko ljudi pridružilo akciji i podržalo ovu akciju iz područja grada Samobora, iz područja Svete Nedelje, naravno, a i šire, ima puno ovdje volontera iz Zagreba i iz drugih gradova, tako da je ovo dobar primjer. Oni su zapravo ti koji trebaju utjecati na ostale ljude kako bi ih potaknuli da se ponašaju odgovorno prema prirodi i da sudjeluju u ovakvim akcijama, ali ako promijenimo svijest, onda će i manja biti potreba za ovakvim akcijama čišćenja. Lista, mi smo organizatori rezolucije zemlje, pa ne znam. Ovo je dakle središnja akcija ove godine.
ove godine rezolucija zemlja čisti Hrvatsku na 70 lokacija. Mi očekujemo između 5 i 10 tisuća ljudi koji će nam se ove godine priključiti. Naravno, zahvaljujemo domaćinima Samoboru i Svetoj Nedelji jer su nam izašli u susret i uvjereni smo da će ova godina biti još jedna dobra godina za ekologiju u ovoj državi. Special thanks to our new friends from United States, from the youth basketball team from Vermont. Thanks for coming. Diljem Hrvatske, ovo je središnja akcija. Hvala naravno domaćinima gradu Svetoj Nedelji i gradu Samoboru koji su nam dali gostoprimstvo, a mi ćemo im vratiti tako što ćemo ovo sve lijepo očistiti. Dakle, neću duljiti više, hvala još jednom, uživajte, počistite, lijepo je biti na svježem zraku, a i danas kad završimo ovaj posao, bit ćemo sigurno. A to je možda i najbitnije, da čuvamo okoliš, da čuvamo našu prirodu, da čuvamo zemlju, jer vidimo da su nam klimatske promjene svakim danom sve ekstremnije. Jesi Marko za... Kada njih potkamo, kao da smo poslili... Ma.